Ja sam Eleonora Jurela, po struci sam diplomirana inženjerka elektrotehnike i radim kao voditeljica odjela inženjerskih poslova u sektoru tehničkih poslova u Croatia Airlinesu. I vodim jedan mali tim od 10-ak inženjera i naš je posao briga o kontinuiranoj plovidbenosti zrakoplova. To znači da su naši zrakoplovi održavani u skladu sa preporukama proizvođača zrakoplova i opreme i naredbama zrakoplovnih vlasti. I to je jedno područje usko vezano uz održavanje zrakoplova. Ja sam tijekom čitavog svog obrazovanja bila jako fokusirana na prirodne znanosti, na matematiku i fiziku i meni je upis tehničkog studija bio nekakav prirodan slijed mog obrazovanja i nikad nisam dvojila zapravo oko izbora karijere. Uvijek je to bilo nekakvo inženjersko zanimanje, samo je možda bilo nekakvih dvojbi tijekom završetka srednje škole, upisa studija oko toga što točno odabrati i koji fakultet, koji studij. Ali evo, odlučila sam se za elektrotehniku. Na inženjersku karijeru potaknula me jednostavno sklonost i ljubav prema matematici, fizici i uopće prirodnim znanostima. Po završetku studija aplicirala na više mjesta sa molbama i na više mjesta sam zapravo i primljena istovremeno. Nisam dugo čekala posao. Jedno od tih mjesta s kojeg sam dobila pozitivan odgovor je bila Croatia Airlines i sektor tehničkih poslova. Ja nisam u tom trenutku puno znala o tome, o čemu se tu radi, ali mi se učinilo tako nešto intrigantno, zanimljivo i onda sam se odlučila zaposliti tamo. Najvećim uspjehom u 27 godina koje sam provela u Croatia Airlinesu smatram upravo taj svoj doprinos i rad i trud koji sam ugradila u to da čitavo to vrijeme naši zrakoplovi sigurno lete i sigurno operiraju. I to naravno nije nekakvo moje postignuće, nego je to postignuće čitavog našeg kolektiva, ali smatram da je moj doprinos tu već onako opipljiv. Najveći izazov je upravo pred nama, jer je prošle godine naša kompanija odlučila osuvremeniti našu flotu, zamijeniti kompletnu postojeću flotu novim tipom zrakoplova. To je stavilo i pred mene osobno i pred moje kolege dosta novih zadataka. Mi smo svi uključeni u mnoštvo nekakvih novih projekata i znači uz nekakav redoviti posao koji radimo, imamo još i maksimalno smo angažirani na nekakvim drugim stvarima. Međutim, veliko je veselje kad vam u flotu uđe novi zrakoplov i sav trud koji sad ulažemo već sljedeće godine će onako biti opipljiv. U odnosu na vrijeme kad sam ja počela raditi kao inženjerka, vidim da je danas ipak puno više inženjerki uključeno u rad i puno više djevojaka se i školuje za inženjerska zanimanja. Tako da ja mislim da je to jedan proces nezaustavljiv. Iz svoje okoline vidim da nema apsolutno nikakve razlike između muških kolega i njihovog rada i žena. Znači, ništa tu ne stoji na putu ženama da se uključe. Mislim da je i razvoj računarstva i primjena računarstva u kojekakvim granama industrije doprinio tome da žene više ne vide
inženjersko zanimanje kao nešto onako jako muško, možda i prljavo i koje kako. Tako da ih već i to potiče na upis i na zanimanje za inženjerstvo. Mislim da dobrog inženjera karakterizira urednost u poslu. Da ne mora to biti sad nekakva pretjerana pedanterija, ali nespojivo mi je vidjeti nekoga ko je šlampav u poslu i da očekuje da može biti uspješan u inženjerskoj karijeri. Ženama koje se žele odlučiti za inženjersku karijeru mogu samo reći da ne oklijevaju oko toga. Znači, naš je profesionalni život zahtjevan u bilo kojoj profesiji. Čovjek jednostavno puno vremena provodi na poslu, radni vijek je dugačak i baviti se nečim što vas ne zanima je za čovjeka pogubno. U tome ne možete biti uspješni, niti možete biti zadovoljni svojim životom ako ne radite nešto što vas veseli i ispunjava. I zbog toga ako neka djevojka ima poriv da se školuje i usmjeri u inženjerstvo, ja bi joj to od srca preporučila. Jer inženjerstvo pokriva različita zanimanja, različite grane industrije. Samo treba ocijeniti što je kome zanimljivo i gdje se vidi.